Više od 350 osoba dobit će krov nad glavom zahvaljujući projektu koji ima za cilj zatvaranje kolektivnih i alternativnih smještaja i zbrinjavanje socijalno ugroženog stanovništva. U općini Kalesija bit će izgrađena dva stambena objekta. 79 je zatvoren kolektivni centar i rješavanje alternativnog smještaja. Drugi projekat je regionalni stambeni projekat na području općine Kalesija gdje imamo 20 stanova. Općina je kupila zemljište za gradnju zgrade u samom centru Kalesije, nadomak Doma zdravlja. Izbijali pristupne puteve, obavezali se smo priključiti vodu, struju i objekte na infrastrukturu komunalne vrste, obezbijeti potrebne elektronske signale i već smo mi do sada uložili značajan dio sredstava i dalje ćemo ulagati. Izrada glavnog projekta je podmakloj fazi, već se pripremamo ovih dana za raspisivanje tendera za vršenje revizije projekta. Ovim projektima bit će obuhvaćene osobe koje imaju status raseljenih lica, a borave u kolektivnom smještaju, socijalno ugroženi stanovnici Kalesije, interno raseljena lica i lica iz regije, a imaju status izbjeglica. Mi već imamo bazu podataka za identifikaciju porodica. Već imamo listing od 150 porodica, to je nekih oko više od 500 članova, tako da kroz kriterije koje zajedno radimo sa federalnim ministarstvom i kantonalnim ministarstvom ćemo doći do osoba koje ispunjavaju kriterije i koje su prioritet u svemu ovome. Vrijednost projekta zatvaranja kolektivnih centara je oko 5 miliona konvertibilnih maraka i kako ističu u općinskoj administraciji, jedan je to od najvrijednijih projekata u Kalesiji nakon rata. Početak gradnje očekuje se na proljeće ove godine. Useljenje u zgradu sa 20 stanova očekuje se na proljeće 2020. dok bi ključevi za preostalih 79 stanova trebali biti spremni krajem jeseni naredne godine.